Austrijski ured za vanjsku trgovinu i Hrvatski savjet za zelenu gradnju organizirali su u Zagrebu stručni skup na temu održiva gradnja i energetska efikasnost u Hrvatskoj, poslovne prilike i europski poticaj. Cilj stručnog skupa bio je kroz informativno-edukativna predavanja približiti sudionicima pregled održive gradnje na hrvatskom tržištu, predstaviti aktualne i buduće projekte te prikazati mogućnost financiranja i certificiranja prema zelenim standardima. Također, na događaju su razmijenili iskustva austrijski i hrvatski arhitekti, građevinari, gospodarstvenici, udruženja i zadruge. Hrvatski savjet za zelenu gradnju broji preko 100 članova. To su arhitekti, inženjeri, proizvođači građevinske opreme, izvođači građevinskih radova, developeri, investitori, svi koji sudjeluju u projektima razvoja nekretnina. Ono što je naš osnovni cilj, promicanje svih aspekata zelene gradnje, kako energetske učinkovitosti, koja je zakonski regulirana u Hrvatskoj, gdje imamo vrlo lijepe rezultate u zadnjih par godina, ali isto tako i sve ostale aspekte, kao što su učinkovito korištenje voda, zatim zeleni krovovi, poticanje korištenja obnovljivih izvora energije, zatim poticanje korištenja javnog prijevoza i svi ostali elementi koji su ključni dio te priče. Uspoređujući održivu gradnju u Hrvatskoj s onom unutar Europske unije, može se reći da ona dijeli isto mjesto s ekonomskim statusom koji Lijepa naša ima u tom udruženju zemalja na starom kontinentu. Ali ono što treba uvijek napomenuti da u tradiciji hrvatske arhitekture i tradicijske gradnje se već stoljećima koriste neki principi zelene gradnje, kao što je pravilno orijentacija zgrada s obzirom na osunčanje, ružu vjetrova i tako dalje. Tako da pogotovo recimo u mediteranskom području koristimo neke od principa stoljećima, kao što su kišnica i slično. Naravno, noviji izazov još tome dodati moderne tehnologije koje danas postoje. Jedan od osnovnih principa zelene gradnje jest i poticanje korištenja materijala i opreme koji su proizvedeni što bliže gradilištu, kako bi se izbjegao pretjerani CO2 otisak kod transporta. Tako da u svojoj biti zelena gradnja uvijek potiče lokalnu industriju i lokalne materijale. Kako se održiva ili zelena gradnja proteže kroz niz prioriteta Europske unije, tako i Hrvatska treba što prije krenuti u realizaciju svojih ciljeva kroz nacionalne akcijske planove za energetsku učinkovitost i među ostalim zgradarstvo. Mi ovdje vidimo prilike našeg gospodarstva, poglavito u dijelu proizvoda i sastavnih dijelova održive gradnje, gdje će se Hrvatska u idućih godina morati potruditi da sustigne ciljeve koje si je postavila. Snažni zamah održivoj gradnji i energetskoj učinkovitosti mogu dati financijska sredstva koja se Hrvatskoj nude kroz europske fondove. Zadovoljstvo mi je evo ovom prilikom najaviti da ćemo kroz zadnje dvije godine, gdje smo koristili nacionalna sredstva za energetsku obnovu grada, da ćemo do kraja godine raspisati natječaje i za energetsku obnovu višestambenih zgrada i za energetsku obnovu zgrada javnog sektora, za energetsku obnovu obiteljskih kuća, gdje ćemo koristiti europska sredstva. Znači do kraja godine idu natječaji, to su obimna sredstva, to je 311 milijuna eura na raspolaganju ovim fondima. Kad na to nadodamo i sredstva samih onih koji će dobiti ta sredstva, znači sredstva i drugih, to je sve zajedno potencijal od preko 4 milijarde kuna investicija. U Ministarstvu graditeljstva i prostornog uređenja kažu kako je građevinski sektor već prepoznao tu novu nišu, to jest energetsku obnovu obiteljskih kuća te javnih i stambenih zgrada, i na javne natječaje javlja se velik broj već etabliranih tvrtki u tom području.